drugo je pitanje za jedan kapitalni projekt, a to je spinalni centar u Toplicama, kada zapravo možemo očekivati početak gradnje tog važnog projekta. Hvala. I spinalni centar, u tijeku je natječaj za izvođače, planirano je bilo 13.12. Odgođeno je zbog obveze da se odgovori na dodatno postavljena pitanja. To će biti učinjeno i očekujemo da do kraja godine bude otvoren taj natječaj. Molim? Otvaranje ponuda i imat ćemo informaciju. To je ozbiljna, to je predvidiva vrijednost, ne znam, 107 milijuna ili koliko je? Molim? 107 je onaj evropski dio, ne? A ukupno je 120, ne? 120 milijuna, dakle radi se o vrlo ozbiljnom projektu, ne? Donošenje odluke, evo. Hvala lijepo. Nakon toga počinjemo s radom, dakle u proljeće mi počinjemo s radom, ne?